Nalazimo se u Petrinji gdje smo kao delegacija Crvenog križa Federacije Bosne i Hercegovine došli da uručimo humanitarnu pomoć koja se prikupljala u našoj čitavoj strukturi, a u posredstvu sa Nacionalnim društvom i Hrvatskim Crvenim križem. Danas smo donaciju uručili ovdje u Petrinji u terenskom uredu Crvenog križa. Drago nam je da je ta povezanost i taj baš akcija Susjedi pomažu prvi izuzetno. Evo, i vi ste došli danas do nas sa velikom donacijom. Stvarno smo počašćeni i jako nam je drago što ste došli. Ne vizavi toga što ste vi nama nešto donesli, to je za građane koji su u potrebi, nego eto, mislite na nas. Evo, to je ono prvenstveno. Je jako veliki broj volontera koji su se odazvali. Pojedini volonteri su baš oni volonteri koji su stalno u našoj bazi volonterskoj. Međutim, veliki broj volontera imamo i ovih, što bi rekli, spontani koji su na dnevnoj bazi. U zadnje vrijeme, naravno, s obzirom da je počela škola, fakulteti, radi se za ove mjere epidemiološke su malo jeli blaže. Preko tjedna nemamo tako veliki odaziv, ali imamo sasvim dovoljni broj volontera, vikendom nešto više. U ispomoći imamo i Hrvatsku vojsku, tako da evo, volonterstvo je doista na neki način pod navodnicima popularno, jeli? I eto, mladi se ovdje druže, pomažu svima kojima je potrebno, tako da evo, stvarno su zadovoljni odazivom broja volontera. Jednako tako, dobne skupine su sve zastupljene, kao i muškarci i žene i mladi i mlađih od 18 godina, doista imamo svih brojni skupina jeli, volontera. Nevjerovatan odaziv građanstva, kako u Hrvatskoj, izvan Hrvatske, gotovo cijeli svijet šalje humanitarne, imaju humanitarne akcije koje šalju prema gradu Petrinju, koje su prepoznali kao velikim stradalnicima, jel, nažalost, nakon ovog velikog potresa. Pa svakodnevno dobivamo veliki broj donacija, to moram priznati, do te mjere da smo sad već morali otvoriti novi punkt na Velesajmu 6. paviljon u Zagrebu, koji nam velika količina humanitarne pomoći dolazi, u kojoj se radi sortiranje pa distribucija po centrima gdje je potrebno. Jel? Ovdje u Petrinji isto imamo veliki šator, odnosno balon u kojem nam je skladište. Prije operativnog centra još jedan veliko skladište. Skladište također u Sisku, Glini, ali to su jeli, od društava, gradova u kojem su Crveni križevi. Samo prvi dio zapravo donacije koju Crveni križ iz Bosne i Hercegovine šalje u Hrvatsku. Vrlo brzo naša delegacija će posjetiti ponovno Hrvatsku u kojoj prilici će uručiti i novčanu podršku, zapravo novac koji je prikupljen od svih humanitarnih poziva koji su bili aktivni i koji su aktivni na sva tri operatera, pa u cilju ublažavanja posljedica koje su nastale nakon zemljotresa u ovom dijelu Hrvatske.